Ćao, ja sam Nikola, šampion ovogodišnjeg Red Bull Solo Q turnira i predstavnik BiH na svjetskom prvenstvu. Dolazim iz Prijedora, studiram na Elektrotehničkom fakultetu, imam 21 godinu i igram LOL već 6 godina. Spremao sam se, igrao sam sa drugarima jedan na jedan skrimove. Mislim da se na kraju isplatilo. Super je osjećaj biti prvak zato što nakon dugogodišnjeg igranja igrice čini se kao da se moj trud napokon isplatio za nešto. Većina igrača sa mene imala određenu metu koju su igrao i većinom ranged mage-ove, jadecove, dok sam ja igrao dosta bruzera i čak asasina. Dok sam imao neke svoje pikove kao Draven koje niko nije igrao, tako da imao sam tu prednost, može se reći. Zbog trenutne situacije neću putovati u Dansku na LAN završnicu, nego će takmičenje biti održano online i to mi je ono, veoma sam tužan zbog toga jer sam očekivao to LAN završnicu. Nadam se da će moj champion pool pomoći mi i u svjetskoj na svjetskoj sceni, da će mi omogućiti da pobjedim svoje protivnike i dati mi prednost. U prosjeku igram League of Legends 3 do 4 sata dnevno. Naravno, taj broj će rasti kako se približava svjetsko prvenstvo, gdje ću se tu početi malo ozbiljnije pripremati za nadolazeći turnir. Ako dobijem priliku u toj poluprofesionalnoj sceni, onda postoji šansa da ću nastaviti nešto ozbiljnije da se bavim League of Legendsom. Thank you.